Dakle, upravo sam u Vladu Republike Hrvatske predao pismo upućeno predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću, u kojem zbog činjenice da je DORH okrenuo glavu od istrage ovih malverzacija Gabrijele Žalac i ostalih i zapravo da smo ovim uhićenjima od strane Europskog javnog tužitelja osramoćeni pred europskim institucijama, jer naš DORH i USKOK nisu odradili svoj posao nego su okrenuli glavu, tražim da, jer jedino to vlada može, inače bi mi ovdje u Saboru to pokrenuli, da vlada pokrene opoziv glavne državne odvjetnice Zlate Hrvoj Šipek, a da sam premijer Plenković, s obzirom na ogromnu štetu i ako ćemo gledati u sredstvima kojima su oštećeni hrvatski građani, dakle ako uzmemo sve afere njegovih ministara, članova HDZ-a, a isto tako ako u svjetlu ove najnovije afere pogledamo koliko smo osramoćeni pred Europom, ja mislim da je jedini logičan potez kako bi se zaustavilo urušavanje institucija, ostavka i samog Andreja Plenkovića, jer je jedino to zalog da možemo zaustaviti to urušavanje i krenuti dakle prema jednoj svjetlijoj budućnosti. Ne tražim ostavku, nego tražim da vlada koja ju je postavila pokrene njen opoziv, a onda Hrvatski sabor bi o tome raspravljao i donio odluku o njenom opozivu. Dakle, nemamo zakonske mogućnosti ovdje u Saboru pokrenuti opoziv, to mora učiniti vlada, zato su se stekli uvjeti, zakonski uvjeti, a nakon što napravi to, Plenković bi trebao sam dati ostavku. Ja sam svjestan da njegova svjetla europska budućnost je sada ugrožena, da ga više nitko neće primiti nakon ovoga na bilo kakvu poziciju u europskim institucijama, ali ako mu je imalo stalo do hrvatskih građana, do budućnosti Hrvatske, on bi trebao dati ostavku bez obzira što više rezervne pozicije nema. Ako ima kakvo pitanje, tu sam na raspolaganju. To je to. Hvala vam.